To zvuči nevjerovatno, naravno, kad nekom kažete. Međutim, to je apsolutno tako, da je praktično jedan rat jedne otuđene elite protiv sopstvenih društava. To je očigledno, recimo, kada je riječ o političkoj vlasti, jer izvršilac projekata tih ljudi iz sjenke koje niko nikad nije birao i koji praktično malo koji zna kako se, ako zna kako se zovu, ne zna kako izgledaju, izvršioci su političke vlasti. Oni to rade na način uticaja na izborima i na uticaj na selekciju onih koji se pojavljuju na izborima kao kandidati.